mi danas obilazimo bivši Abonosa, danas Arkada, deo Arkada, koja ponovo proizvodi stolce u Bušimu i drago mi je da prije 3 godine nismo donijeli pogrešnu odluku, da je odluka o podršci ovom poduzeću da radi bila ispravna i danas evo ovdje oko 50 ljudi radi i povodom Dana privrede evo mi obilazimo danas 3 veće firme, naša Bonus, Sanitex i Rudnik Mangana i drago mi je da smo dobili uvjerenje da ova fabrika evo ispunjava svoje uslove i svoje obaveze prema državi i prema radnicima i da imamo obećanja da ćemo do kraja godine imati ovdje 70 do 80 zaposleni i da će evo naš bivši Abonus vratiti se u vrijeme kada je zapošljavao daleko veći broj radnika. Dakle, mi od prvog dana podržavamo ovu firmu, s druge strane tražimo da i oni naravno izmiruju svoje obaveze i prema radnicima i prema državi, ali smo morali im obezbijediti šansu i minimum uslova da rade. Jer da smo donijeli pogrešnu odluku prije par godina, ovo bi danas vjerovatno bila napuštena fabrika gdje bi svi raznosili na sve strane ono što je vrijednost ove fabrike, ali evo danas imamo ponovo proizvodnju, imamo ponovo tržište, otvoreno tržište, ljudi sklapaju nove ugovore sa kupcima i proizvode. Očekujemo evo nova zapošljavanja do kraja godine i to je ono što je pozitivno u našem bivšom Abonosu. Evo ja ću iskoristiti ovu priliku i zahvaliti se gospodinu načelniku Aganu Buniću na posjeti našem preduzeću i u par rečenica da kažem da proizvodnja je svakim danom sve veća, da se svakim danom zapošljava određen broj ljudi i ako Bog da do kraja godine u Obunuću će raditi cirka 80 uposlenika. Povodom Dana općine i Dana privrede u okviru Dana općine, evo mi se nalazimo u pogonima Santexa u Bušimu. Kupovinom Santexa od Prevent grupacije očekujemo nova zapošljavanja u pogonima Santexa u Bušimu, očekujemo razvoj proizvodnje i evo vidimo da se jedna hala koja je bila skladište priprema za proizvodni pogon i očekujemo da će Prevent grupacija vrlo brzo u toku ove godine opremiti ovaj objekat i da će ovdje svoje radno mjesto naći još neki 50 do 100 sugrađana, odnosno sugrađanki, jer većinom evo žene rade u pogonima Santexa. Tim povodom mi smo danas ovdje da damo punu podršku Santexu i novom vlasniku Santexa Prevent grupaciji i očekujemo, evo ponavljam, nova zapošljavanja, više radnih mjesta, više proizvoda za europsko tržište. Mi moramo pomagati svako proizvodno radno mjesto, ovo su proizvodna radna mjesta i tim povodom danas evo službena delegacija općine Bužim obilazi nekad 3 najveće firme na području općine Bužim, to je bivši Šipad, naš Santex i Rudnik Mangana Bužim. Evo danas vidimo posjetu općine Bužim na čelu sa gospodinom načelnikom koja je došla da izrazi punu podršku novom projektu, novom menadžmentu koji je sada trenutno angažiran u Santexu. Evo ovdje vidimo jednu halu koja se priprema za zapošljavanje. Trenutno imamo 32 uposlena, a 30 od prvog oko Boga da ponovo će početi da radimo. Ovom prilikom želim da se zahvalim općini i općinskom načelniku na posjeti što nam daju dosta punu podršku i u svemu nas podržavaju. Evo, naš Rudnik Mangana je treća firma koju danas posjećujemo u okviru Dana opštine, odnosno u okviru Dana privrede koji smo posvetili privrede općine Bužim. Ova 3 subjekta su veoma značajna bila, evo prije rata i najveći poslodavci na području općine, a posebno naš Rudnik koji je zapošljavao preko 100 radnika i tim povodom evo danas smo sretni da prisustvujemo i određenim radovima, instaliranju nove tehnologije, nove opreme na našem rudniku Mangana i od prvog dana evo mandata mi podržavamo naš rudnik. Smatramo da moramo dati šansu rudniku bez obzira na probleme
koji je prate u radu, u privatizaciji i tako dalje, da moramo dati šansu i lokalna zajednica stoji u punom kapacitetu iza našeg rudnika mangana i očekujemo da ćemo novom tehnologijom i novim ulaganjem od strane vlasnika našeg rudnika dobiti nova radna mjesta, dobiti kvalitetniji proizvod, da će oni konačno početi izvoziti i da će svoj kruh i svoju platu ovdje zarađivati još mnogobrojni rudari pored onih koji evo godinama već rade. Dakle, s tim povodom evo u smislu pune podrške od strane općine i mene kao načelnika, mi posjećujemo danas naše tri nekad najveće firme i očekujemo evo s pravom da oni i dalje šire svoje kapacitete, da zapošljavaju nove radnike. Naravno, evo uvijek je ovo prilika i poziv da vlasnici rudnika mangana i uprava rudnika mangana i one probleme koje imaju evo sa radnicima i obaveze prema radnicima koje oni redovno evo čini mi se izmiruju, međutim ono ako nešto ima da je ostalo da se i taj dio obezbedi prema radnicima, da se isplate sve njihova zaostala potraživanja, ali evo to ne smije biti razlog da rudnik mangana ne radi, da mu ne damo šansu da ponovo proizvodi i da bude jedan od većih poslodavaca na području općine Buže. Zahvaljujemo se načelniku na njegovoj posjeti i izdvojenom vremenu da nas obiđe. Nadamo se da ćemo kroz mjesec, dva dana pokrenuti novu liniju u preradi rude mangana i da ćemo ponovo moći i biti u prilici da ugostimo gospodina Agana Bunića kao načelnika općine.